Evo jedan od rijetkih zakona koji svoje izvorište nalazi u ovom Parlamentu, a ne dolazi kao prijedlog Vlade. Čovjek bi očekivao da će zakon kojeg predlaže Parlament prije svega imati u vidu i na pameti ulogu i važnost tog Parlamenta koji zakon predlaže. Međutim, već u naslovu ovog akta vidi se ono što se stalno vidi u Hrvatskom parlamentu, ne samo ovom sazivu, nego i svim gotovo svim sazivima prije, da je odnos Vlade i Sabora u najboljem slučaju odnos ravnopravnih partnera koji razgovaraju pa se eventualno dogovore ili ne, ili, što je češće, da je odnos Sabora takav da odnos Sabora i Vlade je takav da Vlada zapravo ne podnosi nikakav račun Saboru, nego Sabor za pristojnost svog ponašanja odgovara Vladi. Mislim da se ovaj zakon ne bi trebao zvati, ne bi smio zvati zakon o suradnji Sabora i Vlade, jer Sabor i Vlada ne surađuju. Sabor, prema ustavnim uzancama, nadzire rad Vlade. Nekad u ona davna tamo vremena Vlada se je zvala izvršno vijeće. Ona je izvršavala nešto. I ova Vlada, danas i po našim ustavnim uzancama, naziva se izvršnom vlašću. Ona bi trebala izvršavati ono što parlament kao posredna volja naroda zaključi. Zato mislim da bi se ovaj zakon trebao zvati zakon o uređenju odnosa Hrvatskog sabora i Vlade Republike Hrvatske u europskim poslovima, a ni na koji način zakon o suradnji. Molim predlagača da o tom razmisli do drugog čitanja. Nakon ove točke pretpostavljam da ćemo razgovarati o novom poslovniku Hrvatskog sabora. Teme su povezane. Ono što se ovdje detaljizira zapravo je naznačeno u poslovniku i bojim se da se i tamo provlači ta ista logika. Logika da je Vlada ta koja treba inicirati, napraviti, odlučiti, a Sabor će eventualno dignuti ruku onako kako Vlada misli da je to potrebno, jer je sva pamet, naravno, činom izbora, činom da je neko na izborima dobio dva glasa više, pobra svu pamet, jel? I činom tog izbora Vlada je pobrala svu pamet i tako se i ponaša. Nažalost, i mi se tako ponašamo prema Vladi. U ovom zakonu Odbor za vanjske poslove potpuno je isključen iz uređenja odnosa sa Europskom unijom, odnosno razmatranja propisa Europske unije i tome slično, kao da smo već ušli u federaciju. Sjedinjene Europske države još uvijek ne postoje. Ja sam uvjeren da će postojati jednog dana, ali još uvijek ne postoje. I poslovi unutar Europe su isto tako za nas još uvijek danas dobrim dijelom vanjski poslovi. Mislim da Odbor za vanjske poslove bi o dobrom dijelu funkcioniranja i odnosa sa Europskom unijom isto trebao i mogao ponešto reći. Slijedom ovog odnosa da Vlada odlučuje, a Sabor potvrđuje, umjesto da Sabor odlučuje, a Vlada provodi, u prvom prijedlogu ovog akta stajalo je da će kod zauzimanja stajališta Republike Hrvatske Vlada uzeti u obzir mišljenje saborskog odbora. Dobro, u ovom konačnom tekstu to je izmijenjeno. Toga uzimanja u obzir ovdje nema, ali na drugom mjestu gdje se u članku 15 gdje se govori o imenovanju
dužnosnika iz Republike Hrvatske u tijela i organe Europske unije. Vlada predlaže, odbor razmatra, razmišlja, diskutira, ima svoje mišljenje i to mišljenje da Vladi, Vlada uzima u obzir mišljenje. Uzimati u obzir mišljenje znači procijeniti da ovo mišljenje je srazmjerno pametno, još ćemo jednom razmisliti o njemu, ili reći ma dajte, pretjerali ste, šta ćemo mi s vašim mišljenjem. Dakle, uzimanje u obzir mišljenja uopće nije obavezno i mislim da tako nešto u zakonskom aktu kojeg predlaže parlament kao inicijator zakonskog akta, tako nešto se ne bi smjelo dogoditi. Naime, ako parlamentarni odbor ima negativno mišljenje o nekom prijedlogu Vlade, taj prijedlog Vlade ne bi smio više uopće postojati kao službeni prijedlog. Vlada bi se morala pokriti po ušima i reći, oprostite, stvarno smo pogrešili, predstavnici naroda eto misle drugačije. U članku 11. govori se da će Vlada, kroz premijera valjda, dva puta godišnje izvještavati o stajalištima. Sjednice Vijeća Europe su dosta, Europskog vijeća su dosta češće. Što će se znači dogoditi? Dogodit će se sjednica u Briselu, odnosno Strasbourgu, gdje već bude. Vlada će zauzeti stajalište i onda će doći i izvijestit će odbor. I odbor će žustro razgovarati o nečem što su tempi passati, što više nepotrebno zapravo razgovarati. Jel? Mislim da bi u zakonu trebala stajati odredba da prije svake sjednice vijeća Vlada izvještava odbor što se događa, što je na dnevnom redu i što ima namjeru tamo reći i poduzeti. Ilustrativno za našu situaciju u ovom parlamentu i recimo jučerašnju sjednicu popodne koja je bila potpuno konfuzna, izgubljena u svemiru, skakalo se s prve na osmu, s osme na 24, sa 24 se vraćalo na 9 i tako, već kako se uspije uhapsiti koji ministar po hodnicima. Članak 5 govori da će na početku godine Vlada predočiti Saboru, opet kroz odbor, što te godine ima u vijeću, koji su zakonski akti na programu vijeća. Vlada bi to mogla napraviti i za parlament europski. Za divno čudo mi danas znamo što će se u Europskom parlamentu 15.10. u 3 popodne u sobi toj i toj odigravati. Pojma nemamo, dobro sad znamo koja će biti druga točka, ali pojma nemamo koja će biti treća točka ovdje. A da ne govorimo o drugom tjednu. To je sasvim izvan saznanja saborskih zastupnika. Jedno od obrazloženja je to da su u tim parlamentima gdje se to zna diskusije ograničene. Pa se zna da diskusija o nekoj temi treba trajati 3 sata i onda se može planirati. A što nas sprečava da to napravimo? Svako toliko mijenjamo poslovnik, donosimo izmjene i dopune poslovnika, pa ajmo jedan put napraviti poslovnik po kome će se i saborski zastupnici i javnost moći zapravo orijentirati. Po kom će znati to i to će biti za 2 mjeseca na dnevnom redu, za 3, za 6 mjeseci. U redu uvijek ima neki hitni stvari koje uskaču preko reda, ali to su iznimke. Kod nas je to uskakanje postalo pravilo i to je loš način funkcioniranja bilo kojeg tijela, poljoprivredne zadruge ili parlamenta, nema nekakve veze. Ne postoji sustavnost, ne postoji plan i ne zna se što se događa sutra. A ovdje po ovoj točki će se lijepo znati. Zašto? Zato jer tamo neko radi planove. Pa znaš šta mu je ove godine napraviti. Smjer kretanja odnosa zakonodavne i izvršne vlasti na razini Europe ide u korist zakonodavne vlasti.
Kad je Europski parlament počeo funkcionirati bio je više-manje neobvezno savjetodavno tijelo. Ajde, tamo su penzionirani političari si pričali i sad komisija, odnosno vijeće, mogli su tu priču uvažiti ili ne. Te stvari se mijenjaju. Danas Europski parlament ima sasvim jasne ingerencije i ingerencije da zaustavi nešto što misli da je loše, a predloženo od komisije ili vijeća, i ingerencije da sam inicira stvari. I to se događa i to je sve više i više praksa, inicijativa Europskog parlamenta. I u svakom, pogotovo plenarnom zasjedanju, dosta vremena parlament potroši zapravo i na iskazivanje volje i želje da kao neposredno izabrani predstavnik naroda ima jaču odlučujuću ulogu u kreiranju propisa koji funkcioniraju u Europskoj uniji. Sve što se u mandatu ove vlade dogodilo, a time ne opravdavam ni prethodne vlade jer nije bilo puno drugačije, sve ide upravo u obrnutom smjeru. Važnost parlamenta se može konačno procijeniti i po svim mišljenjima koje ove anketarske kuće provode i po ocjenama koje nam javnost daje. Ne da je javnost te ocjene loše zato što ovdje sjede glupi ljudi, zato što ovdje sjede lijeni ljudi, zato što ovdje sjede ljudi koji ne žele nešto napraviti. Ne, nego zbog toga što ovo tijelo kao tijelo nema karakter da se suprotstavi lošim potezima izvršne vlasti i kreira svoje dobre poteze. Od prvog zakona Komadina pa nadalje. Ni u jednoj situaciji kad se nešto evidentno loše i svima evidentno loše događalo ovdje, ni u jednoj situaciji pozicija, parlamentarna pozicija nije bila u stanju reći čekajte ljudi pa ovo stvarno nema smisla. To nije nikad bila ni HDZ-ova pozicija u stanju reći. Zato je takav ugled Sabora u Republici Hrvatskoj i to je nešto što ne da moramo promijeniti, nego nešto što bitno ugrožava stabilnost političkog sustava u Hrvatskoj. Svi ovi članci i nekakve euforična pisanja o plaćama saborskih zastupnika koji ih nisu zaslužili, koji eto tu sjede, gube vrijeme, dobivaju trostruke prosječne plaće i zapravo bi ih trebalo svesti na minimalac, su posljedica toga. Da se ovdje odgovorno, a ne putem mašine koja diže lijevu ili desnu ruku odlučuje, ne bi takva bila slika u Hrvatskom saboru. Hoću reći, u Europi se ide u smjeru, u Europskom parlamentu se ide u smjeru da parlament, jer je on jedini direktno izabran, dobiva veće ingerencije. Mi ovdje idemo u obrnutom smjeru i ovim zakonom. Pa tako u članku 8 je sasvim nejasno zapravo ko to donosi konačni stav o stajalištima Republike Hrvatske. Vlada će predložiti stajalište, odbor će razmatrati, vlada će uzeti u obzir ono što je odbor razmatrao, postupit će u skladu s tim što je odbor razmatrao, ali nigdje ne piše. Vlada je obavezna provoditi stajališta Hrvatskog sabora. Točka. Točka. To bi trebalo biti ono, barem ono što mi predlažemo. Pa da nam se u diskusiji i do drugog čitanja pojavi ovdje neki ministar koji bi rekao je čekajte ne valja, tako vlada mora imati te ingerencije. Ok, neka brani ministar ta stajališta, ali da mi predlažemo to da nemamo nikakvog udjela zapravo u donošenju tih stajališta, mislim da je to zapravo fantazmagorično. Ne razumijem koji stav stoji iza toga. Sve u svemu,
To su stvari koje mislim da, ovaj se zakon naravno mora donijeti, to su stvari koje bi, čini mi se, o kojima bi trebalo razmišljati do drugog čitanja. Jasna stvar, na ovaj prijedlog zakona Vlada nema nikakve primjedbe. A kako bi imala? Hvala. Hvala i vama. Imamo prijavljeno nekoliko replika. Idemo po redu. Prva replika i poštovani zastupnik Željko Reiner. Potpredsjednik Doma. Gospodine predsjedniče, pa kolega Vuljanić je zapravo se u svom izlaganju nekoliko puta dotaknuo onoga što mi se čini ključno. I dozvolite mi da ne govorim u ovom času kao predstavnik svoje stranke, nego kao član Hrvatskog sabora. Diskusija o ovom zakonu nameće, a to je spomenuo i kolega Vuljanić i zato ja to želim potencirati, raspravu o tome kako je organizirana vlast u državi Hrvatskoj. Da li je ona stvarno parlamentarna demokracija u kojem je parlament nadređen izvršnoj vlasti, naravno u sklopu svojih ingerencija, ali gdje suverenitet hrvatskog naroda proističe iz vlasti parlamenta, to jest ponovo naglašavam, jesmo li mi parlamentarna demokracija u punom smislu te riječi ili smo neki drugi sustav. Mi smo imali drugačiji sustav u ovoj zemlji, imali smo polupredsjednički sustav i onda voljom parlamenta se to promijenilo. U ovom času, a referiram se i na ono što je bilo rečeno, čini mi se da se ide u jednom drugom smjeru. U smjeru u kojem će izvršna vlast značajno jačati, a parlament biti zapravo samo u funkciji podržavanja odluka izvršne vlasti. To se očituje u cijelom nizu elemenata u ovom zakonu, od toga da recimo formulacija donosi zaključke bi trebala biti umjesto može donijeti, jer kad napišete može donijeti, onda to može ili ne treba. Ako se kaže donosi zaključke, onda je to vrlo jasno. Vlada uzima u obzir mišljenje. Šta znači uzeti u obzir? Sasluša, kaže, lijepo ste to rekli, ali mi ćemo napraviti drugačije. Dakle, ja samo želim podsjetiti na jednu činjenicu, da je Ustav svojedobno mijenjan zbog ulaska Hrvatske u Europsku uniju, upravo zato da bi osigurao nadzor parlamenta nad vladom. Ovim se sad to mijenja u suprotnom smjeru. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Nikola Vuljanić. Hvala. Evidentno je, kolega je to isto primijetio, da je ovdje došlo do sukoba teorije i prakse. Teorija je ono što piše u Ustavu, da parlament nadzire vladu. Praksa je da vlada poziva na red i proziva parlament ako se ponaša, jel, čudno i neodgovorno. To je nešto što se ne bi smjelo događati, što je oznaka sasvim drugačijih sustava koje niko ne želi. Niko od nas ovdje ne želi takve sustave. Nemojmo ići u tom smjeru da nam parlament postane kreativni dekor izvršne vlasti. Bili smo ovdje u situaciji kad je predsjednik vlade zapravo se sasvim neprimjerno ponašao prema predsjedniku parlamenta. I kad je trebao biti udaljen? Trebao je biti udaljen iz parlamenta. Nije se to dogodilo. To je udar na predsjednika parlamenta, ali na svakog pojedinačno od nas. Ja sam to osjetio kao udar na sebe osobno. I zato kad vidim da parlament predlaže ovakav propis, onda ma žao mi je to. Nova replika i poštovana zastupnica Nadica Jelaš. Izvolite, poštovana zastupnica. Hvala lijepa, poštovani predsjedniče. Kolega Vuljaniću, vi ste u svojoj raspravi rekli da u naslovu ovog zakona o kojem raspravljamo ne bi trebala stajati riječ suradnja, kao riječ koja između ostalih definira odnos između zakonodavne i izvršne vlasti. Dozvolite mi da vam pročitam članak 4 Ustava, dakle zakona nad zakonima. U Republici Hrvatskoj državna je vlast ustrojena na načelu diobe vlasti na zakonodavnu, izvršnu i sudbenu, a ograničena je Ustavom zajamčenim pravom na lokalnu i područnu, odnosno regionalnu samoupravu. Načelo diobe vlasti uključuje oblike međusobne suradnje i uzajamne provjere nositelja vlasti Ustavom i zakonom.
Dakle, u ovom zakonu o kojem danas raspravljamo definirani su sasvim određeni oblici suradnje dva ravnopravna oblika vlasti, one zakonodavne i one izvršne na sasvim određenom području, dakle na europskim poslovima. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Nikola Vuljanić, izvolite. Da, naravno. Međutim, pitanje je ko daje legitimitet u ovom slučaju kojem obliku vlasti? Da li Vlada daje legitimitet Saboru ili Sabor daje legitimitet Vladi? Mislim da je i to savršeno jasno u Ustavu. I pitanje je nadležnosti. Što to Vlada može surađivati s parlamentom, a u čemu Vlada treba jednostavno poštivati parlament? Moje mišljenje kao člana parlamenta da u ključnim odnosima sa Europskom unijom Vlada treba poštivati parlament i da nema mjesta nekakvoj arbitrarnoj ili fakultativnoj suradnji. Hvala lijepa i vama poštovani zastupniče. Treća replika i poštovani zastupnik Davor Ivo Stier, izvolite. Hvala gospodine predsjedniče. Evo kolega Vuljanić, s pravom ste napomenuli na to da bi se trebalo proširiti ovlasti Odbora za vanjsku politiku. Evo i u ime odbora sam i to spomenuo što se tiče promjena barem članka 4. S pravom ste rekli da je neprihvatljivo da ne može opstati odredba po kojemu premijer samo post festum izvješćuje o tome što se dogodilo na Europskom vijeću. On mora prije svakog Europskog vijeća izvijestiti o tome koja će biti stajališta koja će zastupati u Briselu. Ali možda jednu činjenicu niste naglasili ili je niste dovoljno naglasili, a to je po meni prvenstveno ta činjenica da smo znali od prosinca 2011. da moramo donijeti ovakav zakon, da je prošlo godinu i pol dana, evo i kukuriku vlasti, a da mi tek sada 19 dana prije ulaska u Europsku uniju raspravljamo o ovom zakonu. Da smo imali ovaj zakon i da smo imali neke odredbe kao što je na primjer članak 15 koji regulira proces kandidiranja ljudi, kandidata iz Republike Hrvatske za tijela Europske unije, onda možda bi izbjegli neke blamaže. Zar nije paradoks da danas, evo, u Europskom parlamentu se glasuje o kandidatu, o hrvatskom kandidatu za revizorski sud, koji je nažalost dobio i negativno mišljenje u matičnom odboru Europskog parlamenta, a da on uopće nije prošao kroz Hrvatski sabor. Da smo imali taj zakon prije, mogli smo i taj dio iskoristiti period pripreme da bi imali i bolje rezultate, a ne da bi se izblamirali i prije samog ulaska u Europsku uniju. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Nikola Vuljanić. Da, činjenica, nisam naglasio to da se zakon donosi u zadnji čas. Tako smo se već naučili na to da mi se to ne čini ništa čudnim. Sve se radi u zadnji čas, pa smo i to napravili u zadnji čas, a nije dobro da se radi u zadnji čas, naravno. Ovaj zakon situaciju sa članom revizorskog suda iz Republike Hrvatske nažalost neće spriječiti ako ostane u ovom obliku. Sabor će moći dati svoje mišljenje. Vlada će to mišljenje uzeti u obzir ako će imati vremena. Ako neće imati vremena, onda ga neće uzeti u obzir. I opet će tamo otići osoba koju će matični odbor proglasiti nekompetentnom. Ovakav oblik zakona daje mogućnosti Vladi da griješi. I onako je jedan dio javnosti optuživao političku elitu da opet idemo ko guske u magli, onda smo išli na istok, sad idemo na zapad, jel? E pa sad nemojmo ići ko guske u magli. Nemojmo ići ko guske u magli, idemo organizirano i idemo tako da ljudi koji predstavljaju narod Republike Hrvatske, a to su oni koji sjede tu, ne oni koji sjede u Vladi, oni ne predstavljaju, njih niko nije izabrao, njih je Sabor postavio, dakle da imaju uvid u kakvu se maglu kreće, šta se tamo događa i što možemo napraviti i da imamo mogućnost odlučivanja o tom. Ako toga nema, onda stvarno idemo ko guske u maglu. Nova replika i poštovani zastupnik Branko Vukšić, izvolite poštovani zastupniče. Uvaženi kolega Vuljaniću, postavili ste ključno pitanje, je li Hrvatska parlamentarna država? Zato treba postaviti pitanje, je li Hrvatska kancelarska država?
Ne znam tko se sjeća, ali na jednu moju repliku kad sam ja to ustvrdio da je Sabor fikus Vlade, tada je premijer u ovom Visokom domu sjedio tamo, stajao je tamo dolje, ustvrdio, a da nije trepnuo ni okom, a ovo kad govorim o ovom Visokom domu, to je samo da mi umirimo svoju savjest, ako govorimo o Visokom, uvaženi dom, Visoki dom, tad je ustvrdio da je Hrvatska polukancelarska država. Imate prijepis, pogledajte, nigdje, ni u jednom mediju, niti jedan saborski zastupnik nije reagirao na tu tvrdnju da smo mi polukancelarska država. Što su odbori u Hrvatskom saboru? Oni su samo parlamentarni ukras, ništa drugo odbori nisu. Odluka odbora ne znači ništa. Često su odbori i saborske većine donose odluke koje su logične i koje su suprotne odlukama Vlade, međutim Sabor preglasava, ko da tenkom prelazi preko njih. Jučer smo jedva, rekli ste da se u Europskom parlamentu godinu dana unaprijed zna dnevni red. Jučer smo krpali dnevni red, lutali smo po dnevnom redu. Zašto? Ma zato što nitko iz Vlade nije spreman, niti ga je briga za Sabor. Četvrtu garnituru šalju u Sabor da brani zakone. Jer nije bitno obraniti zakon, jer će i onako parlamentarna većina dići ruke. Prema tome, mi jeste Hrvatski sabor ukras, on je pokriće za loše poteze Vlade i nije kriva Vlada. Krivi su saborski zastupnici koji dozvoljavaju da se njima manipulira. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Nikola Vuljanić. Izvolite. Da, kolega, hvala. To je bilo zapravo središnja točka moje diskusije, odnos Vlade i Sabora. Kao uvod za sljedeću točku, u poslovniku kojeg isti odbor predlaže, to se još jasnije i glasnije vidi ko zapravo drma političkim životom i ko koga nadzire, ko kome zapovijeda. Mi jesmo parlamentarna demokracija po svim ustavnim odredbama, po svim deklaracijama, po svemu što smo rekli, što se zalažemo, po činjenici da možemo ovdje ovako pričati. To je istina. Sad je vrijeme možda da tu škatulju, taj okvir napunimo pravim sadržajem. I taj odnos između Vlade i Sabora napravimo onakvim kakav bi i po Ustavu trebao biti. Ne Sanaderovskim, ne Milanovićevskim. Ne, nego da Vlada kao izvršno tijelo izvršne vlasti provodi i duh i slovo onoga što ovaj parlament zaključi. Ako to nismo u stanju, bojim se da idemo u čudnom smjeru i da će to čudne političke snage iskoristiti. Hvala lijepa. Nova replika i poštovani zastupnik Peđa Grbin, izvolite. Poštovani kolega Vuljanić, ja vam se evo moram ispričati, očito u svojem uvodnom izlaganju nisam bio dovoljno jasan, pa ću sada to pokušati biti. U Ustavu Republike Hrvatske u članku 144. piše da Vlada u institucijama Europske unije radi na temelju zaključka Sabora. U članku 8. prijedloga zakona jasno i nedvojbeno stoji da Vlada u institucijama Europske unije djeluje na temelju zaključka ako ga Sabor donese. Dakle, u članku 8. ovog prijedloga vrlo jasno, bez ikakve dvojbe, stoji da ako Hrvatski sabor donese zaključak koji je različit od stajališta Vlade Republike Hrvatske, Vlada Republike Hrvatske mora u institucijama Europske unije djelovati na temelju toga zaključka. Oko toga u zakonu nema apsolutno nikakve dvojbe. Hvala vam lijepo. Hvala i vama. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Nikola Vuljanić, izvolite. Veseli me ako je tako. Ja to ne vidim decidirano napisano. I samo bih molio da do drugog čitanja to piše ovako kako ste vi to rekli. Ništa drugo. To je ono što treba stajati u zakonu. Ovako i laik, a pretpostavljam i poneki stručnjak, stvar može protumačiti na jednu i na drugu stranu.
napišite u tekst zakona ovo što ste sad, ovu rečenicu koju ste sad rekli i prigovora više nema.